Hvala vam svima na dolasku. Danas smo se okupili ovdje u našem kafiću kojeg pripremamo za otvorenje sada u 6. mjesecu. Evo, idealna je prilika da najavimo i ovo otvorenje, ali i lipanj, mjesec koji je pred nama, u kojemu slavimo dječje stvaralaštvo, baštinu, običaje kroz lipanjske dane amaterskog stvaralaštva. Kao i svake godine, okosnica su 4 vikenda u kojima krećemo sa cvjetićima glazbe jedinim dječjim tamburaškim festivalom u Republici Hrvatskoj, koji ove godine slavi veliki 30. rođendan. Imamo 2 večeri kao i svake godine, autorsku i večer interpretacije. Idući vikend koji se nastavlja započinjemo sa Fišijadom, našom najposjećenijom manifestacijom. Ove godine još dodatno smo je začinili sa gledanjem nogometne utakmice ovdje na Trgu Bečarca i drugi dan nastavljamo sa smotrom folklora koja će se evo razliti našim ulicama i završiti sa programom na Trgu Bečarca koji će opet završiti nakon nastupa sa nastupom tamburaša. Sljedeći vikendi koji su pred nama su posvećeni lovcima i međunarodnom konjičkom turniru, pa evo predlažem da Domagoj nastavi. Ja se srdačno pozdravljam. Pa evo, Pleternica je dugogodišnji domaćin kako prvenstvo Hrvatske u lovnom streljaštvu, tako i različitih kupova. Počeš od Slavonije i Baranje i evo ovoga, razvitkom tog našeg strelišta dobili smo mogućnost da sad u lipnju 22. i 23. lipnja ugostimo Europsko Grand Prix natjecanje u lovnom streljaštvu gdje će sudjelovati oko 150 samih natjecatelja iz 6 zemalja. Ono što je zapravo najvažnije za naglasiti u tom cijelom kontekstu je da je ovo, ajmo reći, probno natjecanje za nas jer želimo se kvalificirati za organizaciju samog Europskog prvenstva u ekipnom streljaštvu na koje bi iduće godine, ukoliko ovo sve prođe dobro, ja sam uvjeren u to, mogli očekivati oko 500 natjecatelja iz 15 različitih zemalja, što je za jedan grad poput Pleternice izuzetno velika i ozbiljna priča i samo ovaj Grand Prix je izuzetno ozbiljna organizacija, a posebice u Europskom prvenstvu za koje ćemo napraviti sve zapravo da ga i dobijemo. Nakon toga nam slijedi međunarodni konjički turnir, standardna i naša klasična priča, obogaćena nekim novinama, pa tako je od 26.6. po prvi put ćemo imati ovdje na Trgu Bečarca u Pleternici izvlačenje startnih brojeva po uzoru na Snježnu kraljicu, ATP Umag, World Rally Croatia, uz nekakav parti sa glazbom 70-ih, 80-ih i 90-ih, jedna malo neobičajna priča koju će DJ Pavka voditi. Vjerujem kako će biti uistinu zabavno ovdje u centru grada prezentirati sve te vozače, da oni vide ne samo onaj dio hipodroma koji mi pripremamo svake godine za njih, nego i cijelu našu turističku ponudu i ponudu grada i ovaj prekrasni prostor na kojem ovoga uvijek rado i kvalitetno ugostimo ljude. Nakon toga, idući dan je veterinarski pregled i dio dresurne vožnje, petak standardno posvećen dnevnoj dresurnoj vožnji, navečer nas očekuje noćna vožnja, ja se nadam lijepom vremenu da ćemo to ovoga uspjeti odraditi, to je jedinstvena priča u Europi koju smo mi ovoga osmislili, koju smo uspjeli zajedno sa nogometnim klubom Slavija izrealizirati, zahvaljujući njihovom terenu i njihove rasvjeti. I naravno na kraju večer i koncert Zlatne doline i Ive Štivića, Ivana Štivića koji će ove godine biti dragi gost na našem ovoga turniru pod šatorom. Subota je rezervirana za maratonsku utakmicu od praktički 10 ujutro do negdje 18 sati popodne, a na večer ponovno pod šatorom se vidimo na Zlatnoj dolini i 36. nedjelja Čunjevi, završna vožnja preciznosti i sama završnica turnira. Evo, tako da jedan bogati cijelotjedni program nas očekuje u sklopu samog međunarodnog konjičkog turnira. I evo ja ću kratko nadodat, uz sve naše manifestacije ćemo prigodno organizirati i prikladne sajmove, tako nas uz cvjetiće glazbe očekuje dječji sajam, nakon toga imamo sajmove lokalnih proizvoda, dakle uz svaku manifestaciju. Mi ćemo danas pustiti prijavnice za te sajmove, pa evo ujedno koristim priliku pozvati sve naše lokalne proizvođače lokalnih proizvoda da nam se jave i da nam budu dragi gosti ovdje u Pleternici. Evo i zaključno, lipanj je kao i svake godine mjesto u Pleternici, vrijeme kada se svi okupimo zajedno, naše tvrtke, naše ustanove i naše udruge, kada svatko od njih da maksimum od sebe i prezentira sve ono što radi tijekom cijele godine, tako je i ove godine mnoštvo udruga, mnoštvo sudionika uključeno, sve možete pogledati na našem programu. Svi oni dali su maksimum od sebe kako bi se svi Pleterničani, ali i gosti Pleternice ugodno osjećali u našem gradu, pa pozivamo i vas i sve naše posjetitelje, buduće i sadašnje, da nam se pridruže i evo osjete ovu toplinu zajedništva koje mi ovdje pružamo.